sam Dina Levačić, hrvatska daljinska plivačica i prva Hrvatica koja je preplivala La Manche. I evo imam sreće da korona nije puno poremetila moj sportski život, s obzirom da sam cijelo vrijeme imala mogućnost plivati u moru i čak mi je to bio i veći užitak nego plivanje u bazenu.